Hrvatska nogometna Oluja prošlog je tjedna poharala Europu. Sva četiri naša predstavnika u Ligi prvaka, odnosno u Europskoj ligi, osigurala su play-off kvalifikacija, s tim da prvak Rijeka već u džepu ima plasman u skupinu Europske lige. Uz Riječane obradovali su nas Hajduk, Dinamo i posebno Osijek koji je izbacio velikana PSV iz Eindhovena, dokazavši još jednom da se u Hrvatskoj igra vrlo dobar nogomet. Pobjede naših najboljih klubova slavile su se širom države pa i šire, a stigle su u oči jednog od najvažnijih dana novije hrvatske povijesti. Dana pobjede i domovinske zahvalnosti kojim se slavi Oluja svih oluja, vojno-redarstvena akcija kojom je 5. kolovoza 1995. godine oslobođen hrvatski kraljevski grad Knin. Već uobičajeno, u gradu pod Dinarom se dan pobjede uvijek posebno obilježava, a u svečani program 22. godišnjice Oluje uvrštene su dvije nogometne utakmice. I to ne bilo kakve. Naime, na stadionu Kninske Dinare, podno nadaleko poznate tvrđave, nogometno umijeće najprije su pokazali hrvatski branitelji i državni dužnosnici, a zatim veterani četiri najveća hrvatska nogometna kluba, Hajduka, Rijeke, Osijeka i Dinama. Okupile su se u Kninu brojne legende hrvatskog nogometa, igrači sa značajnim karijerama, veliki rivali, ali i još veći prijatelji. Zanimljivo je da su u utakmici zajedništva, kako su je nazvali organizatori, na jednoj strani bili veterani Hajduka i Dinama, a na drugoj Rijeke i Osijeka. Njihova poruka je jasna, hrvatski nogomet treba zajedništvo, kako smo kao narod imali za vrijeme veličanstvene Oluje. S obzirom da smo bivši igrači, prijatelji van terena, između nas je postojalo prije sportsko rivalstvo, ali dok sudac svira kraj, između nas je sportsko prijateljstvo nastajalo. S obzirom na događanja u zadnje vrijeme koja se razne razjedinjenosti u državi, imao sam želju i potrebu sa ovom utakmicom iskazati jednu poruku koja vlada među nama. Da se ta poruka prenese i na druge ljude, da ne gube vjeru, kao što mi nismo nijednog momenta gubili vjeru, i jednostavno da ovo slijede naš primjer. Znači da ne radimo podjele u državi po regijama, da ne radimo podjele po gradovima. Vidite da u našem sastavu, u momčadi Dinama, ima igrača iz Slavonije, iz Zagorja, iz Dalmacije, iz Hercegovine, iz Zagreba. Znači, zastupljeni smo iz svih krajeva Hrvatske. Današnja utakmica nema regije koja ne može se pohvaliti da nije nastupio jedan igrač. To je ono što me veseli. Veseli me druženje nakon, ali smisao svega, Oluja, branitelji naši, u prvom redu zahvala našim braniteljima, od nas sportaša, poginulim braniteljima, jer onu poruku, ono zajedništvo koje su oni imali, želimo da slijede drugi. Vjeru da ljudi ne gube i da slijede upravo ovo. Bivši nogometaš Dinama je ideju o utakmici zajedništva u Kninu predočio Ivanu Vukiću, državnom tajniku iz Ministarstva branitelja, koji je kao zapovjednik 113. Šibenske brigade bio među prvima koji su 5. kolovoza 1995. ušli u Knin. Već imam prilično godina i praktično od 70. godina pratim nogomet dobro. Igra sam aktivno nogomet do rata u 3. Hrvatskoj ligi. Tako da umišljam sebi da i poznajem malo nogomet i tako. Ja sjećam dana kad smo mi dolazili navijači Hajduka u Zagreb, gledali Hajduk i Dinamo. Bila je, stano se pivala pisma Hajduk i Dinamo, kluba Bratska, s njima se ponosi cijela Hrvatska. Znam da smo od Trga Bana Jelačića do Maksimira, znači kroz Vlašku, kroz Maksimirsku, zajedno, zagrljeni i navijači Hajduka i navijači Dinama pjevali. Tak. Malo me sad, teško mi je sad, ja znam da je navijačke strasti su nešto što ne možeš kontrolirati, ali me srce boli kad vidim ekscesne situacije u ovim našim navijačkim skupinama, jer mislim da svi oni koji su položili svoje živote u temelju ove države, ne samo u Domovinskom ratu, nego i prije rata i u Drugom svjetskom ratu, da nisu zaslužili da se njihovi nasljednici tako ponašaju. Zato mi je želja i ovu inicijativu od veterana Hajduka, Dinama, Rijeke i Osijeka, Ministarstvo hrvatskih branitelja je prihvatilo objeručke. To je hvale vrijedna inicijativa i mislim da neka ovo bude jedan početak novih odnosa hrvatskog nogometa.
Brigadir Vukić kratko je zaigrao u utakmici branitelja i državnih dužnosnika. Za ozbiljan nogomet mu smeta bolno koljeno. Istaknuo je kako je za 22. obljetnicu Oluje i onako već dobio važnu utakmicu time što je na sjednici vlade usvojen novi zakon o braniteljima. Današnji mi je dan osjećaj isto sličan tome 5.8.95. godine. Znači, ovaj nacrt zakona smo radili godinu dana. 500 ljudi kroz udruge kao pojedinci su djelovali u izradi predlaganju određenih članaka u zakonu. Bio to mukotrpan posao jer smo se morali ponašati u okvirima mogućeg, a to je znači da smo svjesni koliko trenutno Hrvatska država može izdvojiti za ovaj zakon i morali smo kalkulirati sve mjere u te brojke. Ali mislim da smo svejedno znači složili po prioritetima, da će najugroženije skupine biti, da će osjetiti primjenu ovog novog zakona. Isto tako, ovaj zakon nije za stradalnike, ovo je za sve hrvatske branitelje. Hrvatskih branitelja je bilo 500.000. Svaki od hrvatskih branitelja će se naći u ovom zakonu. Ako ništa drugo, ako nije stradalnik, ako nije hrvatski ratni vojni invalid, moći će kroz mjeru ranije starosne mirovine, što znači da svaki hrvatski branitelj koliko je bio dana u borbenom sektoru u Domovinskom ratu, toliko će ići ranije u starosnu mirovinu. Znači oni koji su bili godinu dana ići godinu dana, oni koji su bili četiri godine prije u starosnu, punu starosnu mirovinu. Tako da svi hrvatski branitelji se mogu prepoznati kroz ovaj nacrt zakona. Zajedništvo je donijelo pobjedu u Domovinskom ratu. Isto tako zajedništvo bi Vukić volio vidjeti i na hrvatskim stadionima. Slušajte, u Domovinskom ratu smo svi bili zajedno. Sa mnom postrojbama su bili i Zagorci, i Slavonci, i Hercegovci, i Dalmatinci moji i tako dalje. Tako da mi tada nismo gledali na klubsku pripadnost, svi smo se borili da sačuvamo onaj dio države koja je bio moguć 91. i da je oslobodimo 95. godine. Ja bi ovu pjesmu što sam rekao na početku, Hajduk i Dinamo, dva su kluba bratska, proširio na Hajduk i Dinamo, Osijek i Rijeka su klubovi bratski i s njima se ponosi cijela Hrvatska. I mislim da je, to je moja poruka svim navijačnim skupinama. Naravno da u ovakvim nogometnim revijama rezultat nije u prvom planu, ali spomenimo da su branitelji bili za nijansu bolji od državnih službenika, dok je kombinacija Hajduka i Dinama bila bolja od Rijeke i Osijeka s minimalnih 1-0. Strelac je bio dinamovac Branko Strupar. U prvom redu drago mi da smo se okupili na jednom ovakvom povijesnom, prije jednog povijesnog dana, mislim i danas je također, ali lijepo je ovakve skupice, četiri najbolja naša kluba, veterani, naravno igramo međusobno jedni protiv drugog, to je nešto prelijepo u susret sutrašnjem danu. Strelac, iskreno nisam trebao igrati, uklještilo mi se rame i rekao ajde malo, ne mogu gledati, moram malo odigrati i onda još zabim gol. Uvijek je lijepo gol zabiti, ali nebitno, naravno, najljepše od svega je druženje. Da, vidjeli smo i prije nas su igrali ovi branitelji protiv vlade, sve skupa jako lijepo, kad vidiš ljude okolo, velim još jednom, sutra je povijesni dan za našu zemlju i daj Bože da to postane neka tradicija, tako da uvijek ću se rado odazvati. Uvijek ima kod nas svakakvih turbulencija, općenito u sportu, pogotovo u nogometu, pošto je nogomet pod navodnicima najpopularniji sport, ali uvijek ima tenzija navijačkih nereda. Mi smo htjeli na jedan ovakav način, evo mi Hajduci smo zajedno igrali protiv Osijeka i Rijeke, nešto prelijepo. Tako da kad sam čuo kako će se igrati, nije mi bilo bitno da li ću doći s pola noge, glavno da dođem i da sudjelujem u ovome. Svi klubovi su stigli s jakim delegacijama na travnjaku i klupi. Dugogodišnje rivalstvo se ne zaboravlja, ali prijateljstvo i uzajamno poštovanje ruše sve prepreke. Sigurno da je lijepo prvo što smo se okupili ovdje svi Hajduk i Dinamo, Osijek i Rijeka. Normalno prije svega bi svima čestitao, ovo je najveći dan naš. I normalno da je lijepo vidjeti svoje stare prijatelje i kolege i ja mislim da ćemo se i večeras dobro provesti. Rivali da, uvijek, normalno. Ja volim Cvitanović, a dobi voli Cvitanović mene, što je normalno, ali mi smo van terena i prijatelji i kolege i mislim da je lijepo ovo što se danas dogodilo i ja mislim da ćemo mi u buduće ovako isto upriličiti. Sigurno će sličnih utakmica i druženja biti i u budućnosti. Nogomet je uvijek zbližavao ljude i to je cilj utakmice zajedništva. Ja pa gesta, evo, naježio sam se, mislim da bi ovakvih trenutaka treba biti više, ovakvih trenutaka zajedništava treba biti više.
Ovo je samo sad nastavak na ono što su svi hrvatski klubovi napravili u Europi. Evo, mi smo i veterani se skupili na obilježavanje jednog povijesnog dana u hrvatskoj povijesti Oluje i nadam se da će više ovakvih manifestacija biti i humanitarnih i dobronamjernih, gdje ćemo mi igrači, bivši igrači, veterani i legende nekako davati primjer kako se treba odnositi prema Hrvatskoj i prema hrvatskom sportu. Jake delegacije klubova predvodili su Hajdukovci Jurica Jerković, Ivan Buljan, Ivan Gudelj i Wilson Johnny, Dinamov Stjepan Deverić, Osijekovi Ivica Grnja i Goran Popović, Riječka Stijena Mladen Mladenović. Bilo je onih koji su mirne duše mogli odjenuti dres nekoliko klubova, poput Krunoslava Rendulića. Dobro ste rekli, u dresu gotovo svih ovih koji su bili tu, osim Dinama, ali evo, tako te put odnese, ali da, najbitnije je da smo se u našim godinama uspjeli skupiti, malo podružiti, odigrati. Neki smo ostali isti, neki smo se malo promijenili, ali evo, poanta je tu, druženje je najbitnije. I, pa sigurno da kad čovjek dođe u Knin, da to pobudi jedan osjećaj ponosa, jedan osjećaj pripadnosti ovim ljudima i ovima svim braniteljima koji su tu napravili veliki posao, odradili za nas da mi možemo evo, danas malo se tu družiti i uveličati ovu priliku. Nisu nogometaši marili zbog razlika u godinama i generacijama. Prigoda za zajedničko druženje nije se smjela propustiti. Važno je da smo se nas četiri najjače klubske legende od Dinama, Osijeka, Hajduka i Rijeke sastali ovdje i vidite da smo otprilike za koheziju, da nismo više jedna protiv nekoga ili tako dalje. To mi je najdraže od svega što se ovdje dogodilo danas. Pa prelijepo ovo, evo, nadam se da će ovo se nastaviti iz godine u godinu, jer mislim da je lijepo, evo, pogotovo poslije ovih rezultata jučerašnjih, jel tako, prekjučer, ova četiri kluba što su nastavili u Europi. Mi smo oduvijek prijatelji, neki s nekim, s mojim godištem više, s nekim starijim možda malo manje, ali evo, drago mi je što smo tu došli uveličiti ovaj dan. Odlično, čim smo čuli, odmah smo se odazvali povodom obljetnice 22. Oluje, skupili smo se sa godišnjih odmora, ovaj ovako, onako. I eto, nas za 5 sati smo došli ovdje, odigrali, sad ćemo se podružiti, malo nam je vruće, naravno koji svima, ali šta, nije ništa problem. Lijepo je susresti sve igrače s kojima smo igrali, susretali se u prvenstvu, inače, pa se sad vidimo, malo pričamo kako smo, šta radimo, gdje se nalazimo i tako. Pričamo o uspjesima hrvatskog sporta koji se desio neki dan i tako. Uvijek je lijepo ovako vidjeti, pogotovo iz cijele Hrvatske kad smo se našli sva četiri kluba i mislim predivno jedno iskustvo. I daj Bož da ima više takvih druženja i takvih utakmica pomiješani kakvi smo bili danas, stvarno nešto prekrasno. Mislim da je jako lijepa gesta, jako lijepi ovaj, što smo se podijelili, Dinamo, Hajduk, Rijeka, Osijek. Zanimljivo je bilo, lijepo je bilo, svi se znamo i evo, mislim da smo zajedno napravili jednu stvar za Knin. Naravno da se na nogometnim druženjima mora razgovarati o najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu. Bude se sjećanja, ali i komentira aktualni trenutak. U ovom slučaju vrlo pozitivan, što je za zadovoljstvom istaknuo predsjednik hrvatske vlade Andrej Plenković. Izvanredan uspjeh, stvarno evo i nakon vaterpolista, nakon Super Marinovog finala u Wimbledonu, sada četiri kluba prošli dalje u kvalifikacije i Liga prvaka, Europska liga, Rijeka plus Dinamo, Hajduk, Osijek. Najbolji poticaj za mlade, za sport, za uživanje u nogometu. Premijer Plenković prati sport. Svjestan je koliko je nogomet važan za hrvatski narod. Pa ja mislim da je ovo u biti jedna lijepa potvrda da uspjesi naše nacionalne vrste, dakle reprezentacije, su kako god okrenemo svojevrsno gledalo onoga što kreće iz klubova. Da li se to vidi kasnije u natjecanju klubova, to je teško zbog financijskih okolnosti i činjenice da najbolji igrači vrlo brzo odlaze u inozemstvo, dakle nismo više onim starim pravilima, ali ovo lijepa potvrda da je potencijal tu i da smo još uvijek i na klubskoj razini izvrsni. Nema dvojbe, nogometaši četiri najbolja hrvatska kluba ovog su ljeta zaslužili sve čestitke. Učinili su radosnima sve koji žive za nogomet i s nogometom. Ma izuzetno sam ponosan što imamo četiri kluba u završnoj fazi evropskih natjecanja. To se nikad nije desilo i svi koji smo u nogometu, oko nogometa, možemo biti izuzetno ponosni na sve igrače koji su to napravili, sve trenere koji vode klubove, sve uprave, navijače i ponosan sam, iznimno sam sretan što sam dio hrvatskog nogometa i nadam se da će tako i dalje biti. Puni su prošlog četvrtka bili stadioni na Poljudu, Rujevici i u Gradskom vrtu. Među publikom su bili gotovo svi koji su 4. kolovoza došli u Knin na utakmicu zajedništva. Ja sam jučer na Poljudu i stvarno je srce zadrtalo kad sam vidio onu publiku i sve to.
Prvo normalno čestitam Hajduku i svima ostalima što su se plasirali. Ja mislim da ovo nije kraj, da će hrvatski nogomet diza se iz dana u dan i da ćemo pokazati da je i naša liga dobra i da ima dobrih klubova. Pa ja mislim da smo u hrvatskom nogometu uspjeli nešto učiniti. To je dokaz da smo sva četiri kluba u narednim kolima. Hajduk me oduševija, Osijek me oduševija, Dinamo onako, ali dobro su prošli i dapače Rijeka. Drago me za Hajduka. Igrali su, ja sam Hajdukovac, normalno, jeli? Drago mi je da su dobro igrali i zasluženo pobjedili. Naravno, mene još više veseli prije dva tjedna osvajanje svjetskog zlata u vaterpolu. Mene veseli, ja noćas nisam spavao iz razloga jer je sinoć prošao prvo Hajduk, drugo Hajduk, a tek onda Osijek. Prekjučer je Rijeka prošla. Jesam Dinamovac, moj klub Dinamo dao bi sve za njega, ali sam jučer bio presretan i zbog Hajduka i zbog Osijeka. Slavi Slavonija, slavi Dalmacija, slavi Istra, slavi Zagreb, svi slavimo nešto što, daj Bože da i 17. i 24. se opet slavi. Najviše čestitki primili su Osjećani. Ispisali su povijest kluba, izbacivši iz daljnjeg natjecanja ugledni PSV. Pa veličanstveno, mislim da su dečki zaslužili, jučer svih 90 minuta su se borili, što je trener Zekić rekao prije utakmice da će se bacati na glavu, to su i napravili. Mislim da su izbacili jedan veliki klub koji je, danas sam čitao, mislim 44 godine nije ispao u pretkolu. Osijek ih izbacio, nadam se, evo sad danas su dobili, jel tako, Austriju Beč, samo ako ponove ovakvu igru, a nadam se da hoće, mislim da bi mogli čak i dogurati do skupine Europske lige. Pa to je samo još jedan dokaz da kod nas se dobro radi, da našu ligu bespotrebno podcjenjuju i da mi uopće ne zaostajemo toliko puno za kremu europskog nogometa. U nogometu se uvijek gleda naprijed, slijede nove utakmice i novi izazovi. Četiri najbolja hrvatska kluba već gledaju prema play-offu. Najteže će biti Hajduku protiv Evertona te Rijeci protiv Olimpijakosa. Klub napreduje iz dana u dan, idemo cijelo vrijeme prema gore i to nam je cilj, razumiješ. I grad je počeo živjeti za to, tako da su se svi uključili i onda je svima lakše. A kad je rezultat tu prisutan, onda sve klizi jednostavno. Najteži mogući protivnik koji smo mogli dobiti, ali tu je 180 minuta. Nismo se nadali i Salzburga, oni su nas podcijenili malo, pa eto, ostali su iza, normalno. Naravno, Hajduk ima najteži posao, mada s obzirom gledao sam ih oba dvije utakmice protiv Brøndbya, uopće ne mislim da su outsideri, nego vjerujem da i Hajduk može proći, Osijek će proći, siguran sam, Dinamo će proći, siguran sam i Rijeke se toplo nadam da će proći Olimpijakos. Mislim da se pokazuje da Hrvatska liga ima kvalitetu, neki što govore da je jako loša, s ovim rezultatima svi pokazuju, jel tako, Rijeka je došla do Rijeka je sigurno u Europi, jel tako, sljedeće godine ili u Ligi prvaka ili u Europskoj ligi. Ja se nadam, evo, da to je moja želja velika, da sva četiri kluba ako uspiju da prođu, ali evo, Hajduk ima najteži raspored, dobio je Everton, mislim da je to malo, će biti teže, ali treba se nadati, treba igrati 180 minuta ili ako budu i produžeci, dati sve od sebe. Odlični rezultati reprezentacije i klubova razlog su za veselje. Ali situacija u domaćem nogometu daleko je od idealne. Veterani Hajduka, Rijeke, Osijeka i Dinama složni su u razmišljanju kako je infrastruktura glavni problem. Na zajedničkom druženju u Kninu potvrdili su kako će svojim akcijama inzistirati na izgradnji stadiona i pratećih sadržaja u Lijepoj našoj. Sigurno da Hrvatska, ne samo nogometni, ja ne bi stao samo na nogometni. Hrvatska je sportska nacija. Sportska nacija što pokazuju naši rezultati i u drugim sportovima. Zalagat ćemo se u prvom redu mi nogometaši za nogomet, ali isto tako se treba zalagati za druge sportove, za dvorane, za atletske staze, za bacališta, jer imamo za bazene, treba se zalagati i treba ulagati, jer Hrvatska, ono što su pokazali naši branitelji u Oluji, borbu, srce, zajedništvo, hrabrost, to naši sportaši pokazuju na sportskim borilištima isto. Zato je ta spona između naših branitelja i sportaša. Sigurno da ćemo se zalagati za nogometne terene, jer imamo veliki broj talenata, potencijala kojima nedostaje terena, infrastrukture i sigurno da bi uz to još radili bolju kvalitetu. Svi sugovornici su prošli brojne stadione širom svijeta.
pa je jasno kako njihova riječ ima težinu. Zato će u predstojećoj nogometnoj sezoni snažno podržati inicijativu za poboljšanje infrastrukture. Trebamo napraviti infrastrukturu, to je najbitnije. Znači da ljudi kad dođu na stadion, ne znam, u bilo koje mjesto da imaju za sist, da mogu dica pojesti kokice, da mogu sendvič pojesti, mislim da je infrastruktura najbitnija od svih stvari. Mi smo jučer bili na utakmici u Osijeku, sve to lijepi dekor, 15.000 ljudi, ali stadion koji je stari, jel tako, 30 godina. Nadam se, evo sad sa novim vlasnicima, da će Osijek i napraviti taj stadion što su nagovijestili i nadam se da će u drugim gradovima, evo, Rijeka je tu Rujevicu ili tako napravila i mislim da je to najveći problem. I da nijedan klub nema kampove, mi imamo mladih igrača gdje se oni relativno ne mogu razvijati u tim selekcijama jer nemaju dosta terena, nemaju dosta jel tako, prostora za napravljanje, ali nadam se da će se to u narednih par godina promijeniti. Znamo svi što nam nedostaje, nedostaje nam infrastruktura, ali mi smo uvijek imali talent, uvijek smo imali dobre igrače, vidimo po cijeloj Europi da nas ima svugdje i samo malo fali da se napravi taj korak. Evo vidjeli smo Osijek, malo da se samo uloži, da se malo stvari stabiliziraju, Rijeka je posložena već, evo i Hajduk ide takvim stopom, tako da mislim da samo tako naprijed i ne bojim se za budućnost. Po mišljenju veterana, Hrvatska mora izgraditi nacionalni stadion. Jedna od najboljih reprezentacija svijeta to zaslužuje. Evo vidiš kak recimo bahata izjava Nizozemaca da su došli, ko da su došli u neko sklonište i zato tim više mi je draže što je Osijek uspio pobijediti u dvije utakmice. Oba dvije utakmice pobijedio jednog PSV-a koji je normalno bio najteži protivnik od svih. To je renomirana momčad, a naravno problem kod nas je već dugi niz godina ta infrastruktura. Premalo se ulaže općenito u taj sport, da nam stadion, pa čak na kraju krajeva i nacionalni stadion nam, smiju nam se, što je žalosno. Imamo top reprezentaciju, a nemamo di igrat. Tako da nije čudno kad ne igramo stalno na maksimum, nego sa na Poljudu, Osijeku, Rijeci, Rujevici sad, mada je manji kapacitet, a za utakmice reprezentacije mora biti naravno veći kapacitet mjesta. Imamo odlične navijače, vidjeli smo jučer ono nešto nevjerojatno na Poljudu, na Rujevici, dan prije u Osijeku, nešto super i nadam se da će tako ostati. Treba pomoć da nogomet bude još bolji. Činjenica je, ja sam u više navrata naglašavao da su treneri kod nas umjetnici, čudotvorci. I ja svakom treneru koji radi u hrvatskom sportu, u hrvatskom nogometu, dižem i klanjam se do poda, jer to su nemogući uvjeti s obzirom na uvjete koje imaju drugi sportaši vani. Ja sad govorim za nogomet, znači nogomet koji je vani i koji je u Hrvatskoj, to su dva različita sporta. S obzirom na infrastrukturu, uvjete koje imaju igrači, nemojmo samo gledati kroz prizmu možda Dinama, Rijeke, Hajduka. Svi naši drugi klubovi trebaju imati dostojne uvjete rada i onda ćemo još imati bolji kvalitetni nogomet. Ruka pomoći nogometu i nogometašima može doći jedino od države. O tome se već nekoliko puta razgovaralo s predstavnicima državne vlasti. To je bila jedna od tema kada je gospodin Čeferin bio u Hrvatskoj. Kada su došli predstavnici Hrvatskog nogometnog saveza, činjenica da nam je infrastruktura, možemo slobodno reći osim par iznimki, evo u Rijeci je krasan novi stadion, u Osijeku se sada to malo rekuperira, međutim činjenica da i u Zagrebu i Dinamov stadion nije još u biti nikada do kraja dovršen, daje nam zadaću da moramo u jednom trenutku taj stadion ili dignuti na višu razinu ili pokušati naći jedno rješenje koje je bilo slično ovome što govorite, jedan nacionalni stadion. Riječi predsjednika Hrvatske vlade ohrabruju. U skoroj budućnosti valja se nadati konkretnim potezima. S reprezentacijom koja je godinama u svjetskom vrhu, te ligom koja je trenutno na 15. mjestu rang liste najboljih svjetskih liga, nogometaši sigurno zaslužuju bolje uvjete rada. Sve dok se ne popravi infrastruktura, govorit ćemo o čudotvorcima i mađioničarima koji uvijek pronađu načina za stvaranje impresivnih rezultata. U njih ne treba sumnjati, vrlo brzo će nam klubovi i reprezentacije dati nove razloge za slavlje. Utakmica Zajedništvo u Kninu temelje budućih akcija nogometnih veterana iz cijele Hrvatske. Lijepo druženje okončali su na Kninskoj tvrđavi u društvu cijelog državnog vrha, predvođenog predsjednicom Republike Hrvatske Kolindom Grabar-Kitarović i premijerom Andrejom Plenkovićem. Poruka svih je jasna, hrvatski nogomet treba zajedništvo kako smo vidjeli na proslavi 22. godišnjice Oluje.